Ramiz Malić. Ovo možemo nazvati i drugom rundom. Isti borci, samo drugo polovrijeme. Je li to zadnja runda ili 9? Hoće li Marin sada pronaći malo bolja rješenja? Ramiz ga i dalje, kao i u prvoj rundi, pokušava stjerati u kut, odnosno izvući van borilišta. (31, 38). U jednom trenutku je rezultat skočio na 33, međutim skinuo je kompjutor 2 duplo dosuđena boda. A ovoga puta i Marin precizno, 31-41. Rijeka i dalje u prednosti, 10 bodova. Ništa ovdje bodova nema u ovoj akciji. Malo se neprecizno Šušnjar izvlači iz kuta. Dobio je prije jedan kružni udarac u glavu, koštalo ga je to 2 boda, doduše vratio se brzo, međutim ne bi smio tako neoprezno šetati borilištem. Prošlo je nešto malo više od pola vremena u ovoj borbi. U ovom trenutku imamo minutu i 20 sekundi do kraja. 32 za Bosnu, 41 za Rijeku. Vidjet ćemo ovdje suci nisu dosudili ništa, doduše bilo je bodova, ipak 40, skinut je bod Rijeci zbog ove treće opomene. Ali u smislu dobivanja bodova u onoj akciji nije dosuđeno ništa. Smanjena je prednost Rijeke u ovom trenutku na 7 bodova. Malo prije bilo je na 10, a ostalo je 40 sekundi do kraja. Podsjećamo, u prvom susretu prvog kola južne skupine između momčadi Skala Unior iz Slovenije i Trojan Istra iz Pule pobjedu je odnio Trojan. Sada pokušava atraktivnim tehnikama Šušnjar nešto napraviti i dostići, međutim rezultat je preokrenut u korist Bosne, 41-40. Taman sam htio reći da će možda i jedan i drugi hrvatski tim odnijeti pobjedu u prvom kolu, međutim u ovom trenutku 42-40 prednost tim Bosna. Slijedi posljednji susret, Tibor Ileš i Samir Dizdarević. A ovo će biti zanimljivo. I jedan i drugi natjecatelji imaju puno motiva da puno rade. 3 minute, 43 za Bosnu. Nije ovdje suđeno ništa za Rijeku. Evo malo sudar. 43-42 u ovom trenutku. 1 bod prednosti za ekipu Bosne. Zamolit ćemo, odnosno zamoljen je doktor da izađe na borilište. Vidjet ćemo da li je sve ok. Krvari Tibor. Liječnik će naravno odlučiti o tome da li će nastaviti borbu ili neće. A prema svemu sudeći natjecatelju iz Bosne bit će dodijeljen jedan negativni bod. No vidjet ćemo. Izgleda da je ova posjekotina duboka, ali ne, ipak je sve u redu. Nastavit će Tibor Ileš. Zasluženi aplauz riječke publike. Jedan negativan bod za momčad Bosne i eto izjednačenja. 42-42.
opomena, ali i velika prednost u ovom trenutku za Rijeku, 46-42. Tibor pametno, polako, čeka pravi trenutak. To je taktički najbolje u ovom trenutku. Minuta i 50 sekundi praktično do kraja susreta. 49 bodova za Rijeku. 42 boda za tim Bosna. Evo sada jednog taktičkog izlaska po savjet trenera. Pametno napravljeno, imaju pravo na to natjecatelji, naravno, pogotovo kada se, ajde recimo tako, vade na opremu. Ne zna što u ovom trenutku napraviti Samir Dizdarević. 6 bodova prednosti za Rijeku, 44-50. Tibor Ileš ima još 1 minutu i 20 sekundi do kraja. Odlično. Odlično. 54-44. Radi Tibor udarac šakom u skoku. To mu donosi po 2 boda. Evo pokušaj udarca nogom u okretu u kontri. Ništa. U svakom slučaju 10 bodova prednosti u ovom trenutku za Rijeku. Djeluje mi nedostižno u 1 minuti i 10 sekundi. Pogotovo sa ovakvim načinom borenja koji je sad izabrao Dizdarević Samir. Mislim da nema pravo rješenje protiv Tibora. Tibor se i dovoljno motivirao obzirom na ovu količinu bodova koju je u principu zaradio. Nadam se da ga neće zaustaviti u ovom trenutku. Ovo je bio sudar, ali sve je u redu. Činilo nam se da je to možda malo ozbiljnije, međutim ništa, radilo se o sudaru. Tibor će sada nastaviti borbu, ostala je 51 sekunda do kraja susreta, 53-43, prednost za Rijeku, punih 10 bodova i samo 50 sekundi možemo reći u ovom trenutku. Vidjet ćemo da li Tibor nastavlja borbu. Da, nastavlja borbu. Iskoristio je ponovo taktički malo vrijeme da se odmori, da stane na lopticu, da umiri borbu, da smanji ovu oštrinu, a Dizdarević jednostavno mora naprijed, nema što izgubiti. Ovo je praktično kraj i vjerujemo da će onaj ljepši kraj u ovom susretu izvući Rijeka. 30 sekundi do kraja. 10 bodova prednosti. Tibor Ileš u taktičkoj šetnji, recimo tako. Malo kriva distanca, ali evo ovoga puta je prošlo. Međutim, bodovi se ne mijenjaju. 10 sekundi do kraja. Sad će Tibor pametno stati. Neće previše riskirati. Zasluženi pljesak riječke publike. I kraj. 53-43. U zadnjoj borbi Rijeka je ponovo okrenula rezultat u svoju korist i dovela svoju momčad do pobjede. Dakle, u drugom susretu prvog kola južne skupine regionalne taekwondo lige pobjedu odnosi Rijeka rezultatom 53-43. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve iz Rijeke. Hvala vam na pažnji i doviđenja do sljedećeg susreta.